Pozdrav poštovani gledatelji. U okviru rubrike Hrvatskog olimpijskog odbora govorit ćemo o fair playu. Šta je to fair play? Da li je ono u Splitu kad su u pitanju navijači? Na ta pitanja odgovorit će nam glavni tajnik Fair Play pokreta. Glavni tajniče, koje su glavne zadaće Fair Play pokreta? Glavna zadaća pokreta je obrazovanje i ne vjerujemo da nešto možemo učiniti sudeći i kažnjavajući. Više se trudimo educirati ljude od najranije dobi, ne samo sportaše, već trenere i roditelje. Fair play ne podrazumijeva samo pridržavanje pisanim pravilima, već pokazivanje poštovanja za druge i brigu za svoj tjelesni i mentalni integritet. Svaki sportaš koji se stavlja u položaj svog protivnika iskazuje fair play stav. Fair play je prije svega pitanje osobnog angažmana pojedinca. Kako opisujete vašu suradnju sa hrvatskim fair play timom? Hrvatski fair play tim je od samog početka član našeg pokreta. I to vrlo aktivan. Prate naš rad i žele ponuditi još više i više o filozofiji fair playa. Kad govorimo o fair playu danas, dobro je poznata činjenica da UEFA i FIFA ulažu velike napore u fair play. Kad govorimo o fair playu danas, dobro je poznata činjenica da UEFA i FIFA ulažu velike napore u fair play. Da, naravno, vi ste u pravu. Mišljenja smo da je nogomet najpopularniji i da što god se desi na nogometnim terenima, brzo prođe cijeli svijet. Mi smo odlično povezani sa svima i sretni smo kad vidimo Michela Platinija, predsjednika UEFA, koji se silno trudi i donosi svakodnevno nove ideje. Sa FIFA-om pak nemamo baš neku komunikaciju jer uglavnom djelujemo na području Europe. Odmah iza nogometa, što sam jako sretan, sa košarkaškom organizacijom isto tako imamo odlične odnose, a ostali sportovi slijede njih. Također glavna vodilja svjetskog uspjeha je pridruživanje Europskog olimpijskog komiteta da napravi, kako bi rekao, kišobran za sve sportove i da pokušamo razviti ideje za sve sportaše i članove odbora. Novi korak u razvoju koji ćemo objaviti u mjesecu listopadu je povezivanje sa istraživačkim agencijama, udrugama, koji bi nam pomogle u razvoju i realizaciji ideja. I još jedno pitanje za kraj, vaše želje i očekivanja sa konferencije u Poreču. Ono što želim sa konferencije u Poreču je publika. Što veći broj ljudi, da budu prisutni, da slušaju i da se onda možemo nadati da će to biti dobar temelj za fair play. Thank you very much. Thank you. Gospodin glavni tajnik došao je na razgovor sa, ajde rekao bih, ljudima odgovornim za to unutar Hrvatskog olimpijskog odbora. Dakle, rekao bih da smo obradili sve teme, sva otvorena pitanja. Sutra će gospodin glavni tajnik sa mojim suradnicima obići i otići u Poreč, obići hotel i one lokacije na kojima će se održavati određena događanja. Po kasnim večernjim satima se vraća, u nedjelju ćemo još gospodin Matiša održati ručak sa njime i mislim da ćemo sa time zatvoriti ovaj prvi dio, rekao sam, tog inicijalnog sastanka. Mi smo kao Olimpijski odbor već, rekao bih, daleko poodmakli u svim organizacijskim poslovima koji su neophodni za napraviti. Imamo izuzetnog partnera u našem sponzoru gradu Poreču koji je još jedan put pokazao senzibilitet i, rekao bih, tu finu nijansu da razumije i sport i može prepoznati ovakva događanja, dakle, koja nisu direktno sportska, ali su vezana usko u sport i da će to sve 2011. godine u listopadu dobro proći.